Dobro večer. Kao i mnogobrojne životinje, čiji je danas svjetski dan, na promjenu vremena osjetljiviji ljudi, po umoru, nedostatku energije i još koje čemu, i bez ove prognoze znaju da slijedi južina, oblaci i povremena kiša, osobito na Jadranu i uz njega, gdje će vremenske prilike, ponegdje čak i neprilike, remetiti planirane aktivnosti na otvorenome, posebice u subotu i nedjelju, kada će na vrijeme sve manje djelovati ova anticiklona, a sve više ciklona i prizemna i visinska. Stoga će u istočnoj Hrvatskoj još sutra biti pretežno sunčano, gdje kad i vedro, osobito u Podravini i Podunavlju. Ujutro će mjestimice biti magle, najčešće u Posavini. Vjetar slab, istočni i jugoistočni, a temperatura zraka ujutro najniža od 2 do 6, poslijepodne najviša malo iznad 20 stupnjeva. Za doba godine podjednako ugodno toplo poslijepodne, ali relativno svježe jutro, gdje god je maglovito, bit će i u središnjoj Hrvatskoj, gdje će zamjetniji oblaci dolaziti tek navečer. No u Gorju će ih biti i prije, kao i na južnom dijelu sjevernog Jadrana, gdje je mjestimična kiša moguća već kasno poslijepodne, a sigurno će padati u noći na subotu i to najprije na otocima, zatim i na obali i to često u obliku pljuskova praćenih grmljavinom. Sljedeći će sati ponovno pojačati bura, koja će mjestimice uglavnom pod Velebita imati i olujne udare, a tijekom petka će zapuhati istočnjak i jugo, sutra navečer gdje god i jako. Tijekom dana će uz još većinom sunčano vrijeme, unutrašnjosti i mjestimičnu maglu, najniža temperatura biti od 1 do 5, uz more 12 do 16, a najviša oko 24 stupnja, u Gorju 18 do 21. Relativno toplo bit će i u Dalmaciji, najprije uz buru, zatim sve jače jugo, koje će na otvorenome vjerojatno imati i olujne udare, pri čemu će i more biti sve valovitije, a nebo sve oblačnije. Dan će početi pretežno vedro, a završiti većinom uz kišu, ponegdje i izraženije pljuskove, munje i gromove, najprije na moru, zatim i uz obalu. I na jugu promjenjivo, najprije uz buru, zatim jugo koje će naglo pojačati, na ponegdje i jako, na otvorenome vjerojatno i olujno. Kiša je mjestimica moguća već prije podne, a još je vjerojatnija u drugom dijelu dana, te osobito u noći i tijekom subote, kada će na Jadranu i uz njega biti i obilnijih pljuskova s grmljavinom. Kišovito i vjetrovito bit će i u prvom dijelu nedjelje, a poslijepodne će oblaka biti manje, jugo slabije. U ponedjeljak malo toplije uz više sunčana vremena, ali još ponedje i malo kiše. I u kopnenom će području biti relativno toplo, uz sunčana razdoblja, ali i povremenu kišu, rijeđu u sjevernijim krajevima, gdje će ponedje izostati, osobito u subotu u istočnoj Hrvatskoj, dok su u unutrašnjosti Istre i Dalmacije mogući i obilniji pljuskovi. No nadam se da tjedan neće završiti kako je počeo, s vijestima o novim rekordima, iako je stanje za njih gotovo idealno, osobito na Jadranu u subotu i nedjelju. Srdačan pozdrav!